Hvala lijepa Zoltane, dobar dan svima. Evo imali smo redoviti sastanak predsjedništva i našeg kluba. Raspravili sva aktualna pitanja, izvijestili kolege o najvažnijim političkim zbivanjima prošloga tjedna. Ja ću izdvojiti samo nekoliko onih koji mi se čine kapitalno važnima. Prvo, izrazito kvalitetan i sadržajan kongres Europske pučke stranke u Bukureštu na kojoj smo usvojili programski manifest za izbore za Europski parlament koji će biti 9. lipnja. Snažna podrška aktualnoj predsjednici Europske komisije Ursuli von der Leyen da bude glavna vodeća kandidatkinja naše političke obitelji na tim izborima. Općenito jako dobra atmosfera, potvrđena i jučerašnjim izborima u Portugalu, gdje je Europska pučka stranka pobjedila na izborima, naravno relativno, te izgledno da će naš kolega koji se zove, odnosno preziva Montenegro, postati novi portugalski premijer i da očekujemo sada, nakon što je bugarski premijer Denkov dao ostavku, da još jedna naša članica, a i članica stranke GERB, bivša povjerenica u Europskoj komisiji, Marija Gabriel, postane predsjednica i bugarske vlade. Time bi Europska pučka stranka od 27 vlada imala, odnosno šefova država i vlade, imala čak 14 na razini Europskog vijeća, što je najviše u zadnjih nekoliko godina i potvrda uoči ovih europskih izbora da smo izrazito snažni sa velikom potporom u nizu zemalja. Druga važna tema bile su ove zadnje odluke vlade oko nekoliko zakona koji su upućeni u Hrvatski sabor, dio njih je već sada i izglasan, odnosno raspravljen. Najprije zakon o plaćama pravosudnih dužnosnika, dakle sudaca i državnih odvjetnika, povećanje osnovice od 11,5%, nastavno ono lanjsko povećanje, plus povećanje koeficijenata za drugostupanjske suce i za predsjednike sudova, jako dobar paket, usuglašeni sa udrugom sudaca i udrugom državnih odvjetnika. S tim u vezi ide izmjena zakona o sudovima, sad je zakon o lobiranju plus zakon o sprječavanju sukoba interesa na dnevnom redu. Sutra zakon o zdravstvenoj zaštiti, rješavanje pitanja mladih liječnika, one vječne teme ugovora za specijalizacije koji su bili problem s obzirom na plaćanja koje su oni morali davati ukoliko bi izašli iz tih obaveza povratka u sredine odakle su došli. To je isto dobro i vidjeli smo reakcije liječničkih udruga da su itekako pozitivne. Mi smo također raspravili i pitanje obnove. Danas je održan vrlo sadržajan i kvalitetan sastanak Savjeta za obnovu Ministarstva graditeljstva. Priprema za sjednicu vlade u četvrtak, redovito izvješće sukladno zakonu o procesu obnove koji je zaista itekako ubrzan, konkretan. Jutro smo obišli 3 gradilišta u Zagrebu, vrijedna 130 milijuna eura, 5 lokacija medicinskog fakulteta, zatim klinika za infektivne bolesti Fran Mihaljević gdje je sagrađena nova dnevna bolnica gdje će se raditi potpuno novi blok infektivne klinike, 35.000 kvadrata, sve skupa je to vrijednost projekta 100 milijuna eura, a pritom smo posjetili na Kaptolu i Franjevački samostan Svetog Franje Asiškog, najstarija praktički crkva u Zagrebu koja je predivno obnovljena i koja će biti gotova što se tiče njene funkcionalnosti do ljeta. Na samom savjetu raspravili smo koliko je sredstava uloženo, koliko je projekata trenutno u tijeku. 11.500 zgrada se obnavlja diljem Hrvatske, diljem odnosno Banovine i Zagreba, od toga više od 600 javne namjene. Ogroman povijesni projekt obnove uz zaista stručni doprinos brojnih predstavnika u radu savjeta. Zahvaljujem i ministru Bačiću i svim ostalim kolegama, ministrici Obuljen Koržinek, potpredsjedniku Medvedu koji je tamo bio, sve je to prošlo jako dobro. Što se tiče stranačkih aktivnosti, dakle, nakon odluke o tome da se u četvrtak raspusti aktualni saziv Hrvatskog sabora,
Mi smo danas zatražili od svih naših županijskih organizacija, svih zajednica, da do sredine idućega tjedna sugeriraju kandidate za izborne liste, to je uobičajena procedura u okviru HDZ-a, pa ćemo onda na temelju tih prijedloga koji dolaze od ozdo dalje voditi razgovore kako bismo definirali ljude i kandidatkinje i kandidate koji će biti na listama za izbore za idući saziv Sabora. Imamo veliki broj potencijalnih kandidatkinja i kandidata i s te strane mislim da će sve biti dobro. Što se tiče stranačkih aktivnosti, povrh toga imali smo i brojne obljetnice od prošloga tjedna u Karlovcu gdje je bilo skoro 2500 ljudi, zatim obljetnicu u Koprivnici gdje je bilo izrazito puno ljudi na događaju koji je okupio sve one koji se tiču i četvrte izborne jedinice. Potom smo imali jako lijepu obljetnicu 25. zajednice žena Katarina Zrinski koja je organizirana naša predsjednica zajednice žena gospođa Nada Murganić. Preko 500 sudionica u Vodicama, odlična atmosfera. Nakon toga u Šibeniku, u Hrvatskom narodnom kazalištu, u Šibeniku, odlična atmosfera u Šibensko-kninskoj županiji, pa potom u Vrgorcu objavili ovaj puta i formalno i javno da će Damir Krstičević, moj savjetnik za pitanja obrane, bivši ministar obrane, biti na listi HDZ-a u 10. izbornoj jedinici i time dati još jedan doprinos ukupnom rezultatu HDZ-a u tradicionalno snažnoj izbornoj jedinici za stranku i nakon toga još odlična obljetnica u Makarskoj, tako da smo sa svim ovim događajima proteklog tjedna itekako zadovoljni, atmosfera diljem Hrvatske jako dobra, raspoloženje jako dobro, mi smo svi dobre volje u formi, rezultati su što se tiče postignuća vlade odlični, finišira se naš program, pripremamo se za izvještajni sabor koji će biti u nedjelju u Lisinskom, sutra imamo obljetnicu za jedan dio gradskih četvrti u Zagrebu, krećemo iz Laube na Črnomercu, to je gradska četvrt u kojoj ja živim, tako da ćemo svi skupa malo predstaviti i aktivnosti za grad Zagreb, osobito u svjetlu brojnih doprinosa koje smo dali u proteklim godinama za Zagrepčanke i za Zagrepčane. Evo, ukratko, to je ono što je najbitnije. Idemo u nove izborne izazove. Vjerujem da će ovih par zakona koji su još u proceduri dobiti potporu većine. U srijedu kada se bude glasalo i u četvrtak ujutro je predsjednik Hrvatskog sabora predvidio glasanje o raspuštanju. Evo, to je ukratko sve.